Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Nogometni stadioni. Danas vas vodimo kroz projekte koji su pobudili ogromna očekivanja, ali nažalost nikada nisu realizirani. U ovom videu donosimo stadione u Bosni i Hercegovini koji nikada nisu izgrađeni i koji su ostali samo na papiru, maketama i renderima. Ako volite ovakve teme, pretplatite se na kanal Nogometni stadioni za još sličnog sadržaja. Bordo Arena trebala je postati novi dom FK Sarajeva. Projektirani kapacitet iznosio je 14.500 tisuća mjesta, a procijenjena vrijednost izgradnje 2017. godine bila je oko 20 milijuna eura. Moderan stadion trebao je značajno podići infrastrukturu kluba i grada, ali projekt nikada nije zaživio. Novi stadion Tušanj u Tuzli izgledao je izuzetno impresivno na projektu. Planirani kapacitet bio je čak 20.000 gledatelja, što bi Tuzlu svrstalo među gradove s najvećim stadionima u BiH. Nažalost, stadion je ostao samo ideja bez konkretne realizacije. Jedan od ambicioznijih projekata bio je nacionalni stadion Bosne i Hercegovine. Projektiran za 30.000 gledatelja, trebao je postati dom reprezentacije BiH. Također, ovaj stadion nije ugledao svjetlo dana i danas su šanse za njegovu izgradnju sve manje. Svojevremeno se ozbiljno razmatrala potpuna rekonstrukcija Bilnog polja. Planiran je potpuno natkriven stadion sa 2 etaže, kapaciteta od 30.000 mjesta. Projekt je pobudio veliko zanimanje javnosti, ali nikada nije realiziran. Postoji idejno rješenje za novi stadion Mračaj u Jajcu. Kapacitet stadiona iznosio bi 5.000 mjesta, a cijena izgradnje prije 10 godina procjenjivala se na 13,5 milijuna eura. Ni ovaj projekt nije prešao fazu ideje. U medijima se pojavila je maketa proširenog mokrog doca u Posušju. Planirani kapacitet bio je 8.000 gledatelja. Ovo je jedan od novih projekata, pa još uvijek postoji nada da bi se jednog dana mogao realizirati. Za kraj, jedan od vizualno najimpresivnijih projekata bio je potpuno natkriveni stadion Zrinskog. Kapacitet u Mostaru planirao se za 30.000 mjesta. Nažalost, ovaj projekt nikada nije realiziran. Ovo su samo neki od stadiona u Bosni i Hercegovini koji su, barem za sada, ostali nerealizirani. Pišite nam u komentarima koji stadion je po vašem mišljenju trebao biti izgrađen i koji vam je projekt bio najzanimljiviji. I za kraj, ne zaboravite se pretplatiti na kanal Nogometni stadioni kako bi podržali naš rad.